Ali izgledala je cijela Baranja puno ljepše, moramo priznati, nego danas. Nije bilo toliko napuštenih kuća, toliko praznih kuća, nije bilo toliko siromaštva u Baranji, vjerujem nikada od kad postoji Baranja kao što je to danas. Normalno da ja kao predstavnik Baranje i Baranjaca fokusirat ću se na probleme Baranje i doista to je ono što mene interesira, to je ono što mene muči, boli i što želim na neki način potencirati i zato sam i prihvatio ovo mjesto na listi jer doista smatram da Baranju i Baranjce može zastupati samo neko ko živi sa Baranjcima, sa problemima Baranje, ko je prošao i čija i djeca na kraju krajeva žive ovdje i generacijama misle tu živjeti. Neki kažu doista, ja ću to reći, rekao sam i pred medijima prije tjedan dana u hotelu Osijek i otvoreno i sada i vama kažem, u ovako našoj, da kažemo, intimnoj malo atmosferi, možda nije ni čudo što je tako stanje u Baranji s obzirom da Baranju zastupaju već godinama u Saboru i u hrvatskoj vladi ljudi koji su pljačkali Baranju, koji su okupirali Baranju, koji i dan danas ne misle dobro Baranji, jednostavno koji su napadali Osijek iz Baranje. Takvi ljudi mislim da ne mogu doneti boljitak Baranje. I krajnje vrijeme da doista imamo prave ljude na pravim mjestima, ljude koji poznaju problematiku, koji doista žele nešto napraviti. Kad govorimo o Baranji, odnosno o stanju u Baranji, onome što želimo napraviti da popravimo to stanje, trebamo biti prije svega realni vremena i prostora u kojemu živimo, ne živimo u nekakvim, zanositi se nekakvim idejama koje nisu ostvarive. Znači moramo prepoznati one potencijale doista koje mi stvarno imamo, koji su stvarno vrijedni, ono u čemu mi možemo danas sutra biti doista najbolji. I to ne na razini ovdje Osječko-baranjske županije ili Hrvatske, nego na razini cijele Europe. Tih potencijala Baranja ima i budite sigurni, samo ih treba kvalitetno iskoristiti, kvalitetno potencirati. Prije svega, kad govorimo o potencijalima Baranje, to je sigurno poljoprivreda, to je sigurno poljoprivredna proizvodnja. Vi ovdje u Bilju, Kopalčevo pogotovo, uvijek je bilo poznato po povrtlarskoj proizvodnji i tako dalje. Danas je to na koljenima. Drugi, pored poljoprivrede, da kažemo ne potencijal, nego uvjet za bilo kakav napredak, bilo kakav razvoj, normalno je prometna povezanost. Baranja, nažalost, htjeli mi to ili ne htjeli priznat, ona je na repu, odnosno u nekakvom ćorsokaku, jer koridor 5C još uvijek nije izgrađen, koridor 5C jedino u Baranji je ostao, znači Mađari su napravili do same mađarske granice, ovdje imamo do Drave, Baranja ostala je nekako slijepo crijevo. Ono što doista moramo se danas sutra u Saboru, u hrvatskoj vladi, kroz nadležna ministarstva zalagati da se to uvrsti što prije u plan i da se Baranja prometno poveže sa ostatkom Hrvatske, sa Europom, kao temeljni nekakav preduvjet bilo kakvog daljeg rada. Ako govorimo o turizmu, primjer, rekao sam i onda u Osijeku tamo, normalno da se ne zanosimo nekakvim idejama da ćemo mi biti danas sutra Dalmacija, Dubrovnik i tako dalje, mada ja znam u šali nekada reći da ono što je u Hrvatskoj Dubrovnik na jugu, to je Baranja ovdje na sjeveroistoku i doista ima tu istine. Ali može jedan dodatni prihod se ostvariti, jedan broj obitelji u Baranji doista može popraviti svoje nekakve obiteljske budžete kroz turizam, kroz seoski taj turizam, kroz OPG-ove i tu je recimo Bilje prije nekih 10-ak godina doista napravilo jedan veliki iskorak. Najviše tih obiteljskih gospodarstava, odnosno seoskih tih OPG-ova bilo je u Bilju baš, jel? Nažalost, danas i ti koji su otvorili prije 10-ak godina zatvaraju svoje ta seoska gospodarstva jer jednostavno nemaju dovoljno turista, jednostavno ne mogu opstati. Zato evo još jedan put pozivam vas da idite na izbore, da zaokružite tamo onaj redni broj 12 i da probamo napraviti što možemo svi skupa zajedno. Činilo nam se i nekada davno da ne možemo neke stvari ostvariti, ali smo ipak napravili. Tako i sada. Evo ja sam doista optimist i želim još i ovo samo na glas ne bi dužio. Doista u vodstvu stranke na čelu sa novim predsjednikom. Vidim jednostavno obećavajuću ekipu, vidim jednostavno optimizam, snagu koja doista može promijeniti puno toga u Hrvatskoj i pokrenuti Hrvatsku. Zato sam i pristao biti na listi ovoj, koja je iskreno rečeno isto puno bolja, puno kvalitetnija nego ona prije 8 mjeseci i vjerujem da ćemo uspjeti i na ovoj razini izborne jedinice i ukupno u Hrvatskoj. Hvala vam i živjeli.